Dragi prvašići, pozdravljam vas na još jednom satu hrvatskog jezika. Za današnji rad treba će ti tvoja početnica tragu riječi i pisanka Moji tragovi. Promotri fotografije i odredi koje godišnje doba ove fotografije mogu prikazivati. Izgovori naglas svako godišnje doba. Za neke fotografije možda nisi bila sigurna ili siguran koje godišnje doba prikazuju, no za ovu fotografiju zasigurno možemo reći da prikazuje godišnje doba koje upravo sada traje, a to je zima. Danas ćemo pročitati jedan igrokaz iz tvoje početnice koji se zove Snjegović u kaputu. Napisala ga je Jadranka Čunčić-Bandov. Poslušaj. Snjegović u kaputu. Snjegoviću pokraj puta, zašto stojiš bez kaputa? Imam kaput. Zar to nisi znao? Su noć mi ga vjetar tkao. Vjetar tkao? A od čega? Od pakulja i od snijega. Oh, vidi stvarno, mogao sam znati. Da ja sam već mislio svoj kaput ti dati. Kako ti se svidio ovaj igrokaz? U kojem se godišnjem dobu on odvija? Odgovorimo sada i na neka pitanja iz igrokaza. Tko razgovara u igrokazu? Prisjeti se. Rekli smo da s lijeve strane igrokaza pišu imena likova. Zato tu tražimo odgovor na pitanje tko razgovara u igrokazu. U igrokazu razgovaraju dječak i Snjegović. Gdje stoji Snjegović? To ćemo doznati u prvom retku. Snjegović stoji pokraj puta. Koje je pitanje dječak postavio Snjegoviću kad ga je ugledao? Kako ćeš prepoznati pitanje? Pitanje možemo prepoznati po upitniku na kraju rečenice. Ovo je pitanje. Zašto stojiš bez kaputa? To je upitao dječak Snjegovića. A odakle Snjegoviću kaput? Tko ga je tkao? To doznajemo u ovom retku. Svu noć mi ga vjetar tkao. To znači da je vjetar izrađivao kaput Snjegoviću. Od čega je satkan kaput? I to pitanje postavlja dječak, a odgovara Snjegović. Od pahulja i od snijega. Zašto je dječak mislio Snjegoviću dati svoj kaput? Što misliš? Možda je dječak mislio da je Snjegoviću hladno. On mu je htio pokloniti kaput, darivati ga. Koga ti možeš darivati? A što bi mogao darivati? Promotri ove slike Snjegovića. Kako oni izgledaju? Što imaju na sebi? Što drže? Po čemu su ovi Snjegovići slični?
A reci sada, po čemu se ovi snjegovići razlikuju? Možeš li odrediti koji je snjegović s ove slike tebi najljepši? Imam za tebe jedan zanimljiv zadatak. Razmisli i reci kojemu bi se snjegoviću željela ili želio pridružiti u igri. I molim te objasni zašto. Dok to pripovjedaš, zaustavi video. Kad završiš, ponovo ga pokreni. Promotri ovu ilustraciju. Što vidiš na njoj? Što se događa s ovim snjegovićem? Ako znaš, pročitaj riječi koje su pred tobom. Ako ne znaš, poslušaj. Toplina. Hladnoća. Ljubav. Veselje. Vatra. Prijateljstvo. Dječji glasovi, led, kaput, dar. Od ovih riječi izaberi one koje bi željela uputiti ili želio uputiti ovom snjegoviću na ilustraciji. Koje ti se od tih riječi čine toplima? A što misliš koje bi tople riječi godile snjegoviću? Koje bi riječi želio čuti? Bi li riječ toplina bila topla? Što misliš o riječi hladnoća? Je li ona topla riječ? Jesu li dječji glasovi topla riječ ili tople riječi? Što misliš, kako bi snjegović doživio toplinu, a kako tople riječi? Što bi toplina izazvala snjegoviću? On bi se zbog topline sigurno otopio. A kako bi doživio tople riječi? Riječi poput ljubav, veselje, prijateljstvo, dar. Objasni svojim riječima kako snjegović može doživjeti neke tople riječi. Zapamti, snjegović u kaputu je igrokaz. Igrokaz je napisala Jadranka Čunčić-Bandov. Igrokaz je podijeljen po ulogama. U ovome igrokazu uloge pripadaju dječaku i snjegoviću. Napisane su s lijeve strane. Desno od svake uloge piše što tko izgovara. Evo zadatak za tebe. Različitim crtama, svojom olovkom ili crnim flomasterom, nacrtaj jednog snjegovića. Zaustavi video, a kada završiš s crtanjem, ponovo ga pokreni. Možeš crtati u svojoj pisanci ili na posebnom bijelom papiru.
Došli smo do kraja današnjeg sata hrvatskoga jezika. Pozdravljam te do sljedećeg puta. Doviđenja!